Dakle, što se tiče rezultata za prvih 8 mjeseci ove godine, ostvarili smo 11,9 milijuna dolazaka, odnosno 89,4 milijuna noćenja, što je 4% dolazaka više u odnosu na rekordnu 2023. godinu, odnosno 1% više noćenja u odnosu na rekordnu 2023. godinu. Također u ovoj godini očekuju se prihodi od turističke potrošnje stranih turista u iznosu 15,2 milijarde eura, što predstavlja rast od 4% u odnosu na 2023. godinu. To su inače prognoze i procjene Hrvatske narodne banke. Ja mislim da bi ti rezultati mogli biti nešto bolji kada budemo imali službene podatke, ali za sada idemo i radimo sa ovim prognozama. Da, nekakvim zaključcima da taj turizam ugrožava njihovu kvalitetu života. To je nešto što upravo je naslonjeno na politike održivosti, upravljanja turizmom, načelima održivosti, i upravo je to nešto što mi želimo ne izbjeći, nego želimo stvoriti jedno okolnosti i jedno okruženje u kojem kontinuitetu imamo zadovoljstvo građana turizmom i svem onome što turizam donosi, a da time ne ugrožavamo kvalitetu života. I upravo je brojka između ostaloga i gostiju koji se nalazi na destinaciji u jednom određenom trenutku tome značajno doprinosi. Što se tiče dakle prvih 6 mjeseci, vidite da smo imali izvanrednu predsezonu, dakle rast od 8% dolazaka, a u 7. i 8. mjesecu smo također imali povećanje od 1%, što ukupno daje ovaj turistički promet koji ste vidjeli. I sad je tu još bitno naglasiti da u mjesecu kolovozu smo imali 265.000 gostiju više u odnosu na kolovoz prošle godine. Ovdje vidite isti ovaj tabelarni prikaz ostvarenog turističkog prometa kroz dolaske i noćenje po tržištima u predsezoni, dakle prvih 6 mjeseci i u 7. i 8. mjesecu. Ono što posebno treba istaknuti je da imamo veće stope rasta sa tržišta u predsezoni, dakle ovih prvih 6 mjeseci, i da zapravo osim možda nekih izuzetaka kao što je Mađarska, u glavnoj sezoni, dakle tijekom srpnja i kolovoza, imamo otprilike slične brojke kao i prošle godine. Isto tako, ono što je važno istaknuti, da kad govorimo o dalekim tržištima, i dalje bilježimo jako dobre rezultate na nekim najvažnijim dalekim tržištima, kao što je prije svega SAD, gdje smo imali brojne promotivne i marketinške aktivnosti. To je slučaj i ove godine, i kada vidite usporedbu sa predpandemijskom 19. tu se radi čak o dvoznamenkastom rastu. Ono što ostaje izazov, a ono što posebno veseli, je primjerice povratak južnokorejskog tržišta koje je važno za cjelogodišnji turizam.